Svi mi imamo puno prijatelja, sve dok nam nisu potrebni. Ljubav je kada ništa nije u redu i sve vas jako boli, ali ipak želite istu osobu, iznova i iznova. Uspjeh je rezultat malih napora, ponavljanih dan za danom. Zdrav odnos je onaj u kojem možete pokazati svoju ranjivost, a da ne budete osuđeni. Ljubav prema sebi je vrlo važna. Nemojte biti grubi ili nepristojni prema sebi. Ako ste pogriješili u prošlosti, recite žao mi je i zaboravite. I ne krivite sebe previše. Veza između dvoje ljudi najviše ovisi o tome koliko su spremni zajedno rasti i mijenjati se. Da bi postao nešto više, moraš biti spreman odreći se onoga što si sada. Studije pokazuju da u prosjeku zaljubljenost traje samo 4 mjeseca. Ako se zaljubljenost i dalje nastavlja, to znači da ste zaljubljeni. Ako pobjediš sebe, pobjedio si najvećeg neprijatelja. Neuspjeh je samo prilika da se počne ispočetka, ovaj put mudrije. Što više pričate o nekome, veća je vjerovatnost da ćete se zaljubiti u tu osobu. Veza bi trebala trajati više od 4 mjeseca da bi bila prava ljubavna priča. Neki ljudi su poput vlažnog cvijeća, iz daljine izgledaju lijepo, ali kad se približite, shvatite koliko su beskorisni. Kada dvoje zaljubljenih ljudi gledaju jedno drugome u oči 3 minute, otkucaji srca im se međusobno ubrzavaju. Voli, nemoj gubiti vrijeme na mržnju. Ovaj život je i onako kratak i brz. Ako ćutiš, čućete samo onaj ko te voli. Imate ženu koja je 100% tu za muškarca, dok pokušava da se izgradi, je nešto što se ne može kupiti novcem. Samo osoba koja rizikuje je zaista slobodna. Ako nastavljate slamati tuđa srca, koju god vjersku dužnost obavljate, nema nikakve koristi. Ono što činimo u životu odjekuje u vječnosti. Djevojke biraju uspješne muškarce umjesto odanog. Muškarci biraju lojalne djevojke umjesto uspješnih. Vjerovati nekome nije lako, ali je potrebno izgraditi duboku vezu između duša. Ne gubite vrijeme na osvetu. Ljudi koji su vas povrijedili na kraju će se suočiti sa svojom karmom. Ponekad sve plače u tebi, osim tvojih očiju. Držite se dalje od ljudi zbog kojih se osjećate usamljeno. Nijedno društvo nije bolje od lošeg društva. Fokusirajte se na samousavršavanje, a ne na traženje najboljeg partnera. Što više pokazujete svoje prave osjećaje, to više ljudi pronalaze načina da vas povrijede. Izbjegavajte da mrzite ljubomorne ljude. Njihova ljubomora često proizlazi iz misli da ste bolji od njih. Nikada ne plači za nekim tko te povrijedio. Samo se nasmiješi i reci: hvala što si mi dao priliku da pronađem nekoga boljeg od tebe.
Pojednostavite život fokusirajući se na akcije, a ne na objašnjenja. Ljubav kroz postupke, pomirenje s dokazom i promjenu s izvinjenjima. Prevazilaženje poteškoća može otkriti skrivene snage i potencijal. Prestanite zvati ljubav. Ako više plačete nego što se smijete, krenite dalje. Netko bolje čeka da vidi tvoj prekrasan osmijeh. Ne traži najboljeg partnera, već traži osobu koja vas čini boljom verzijom sebe. Nemojte se previše stresirati, jer koliko god situacija bila loša, ona će se promijeniti. Pazi što govoriš kad si ljud, jer ljudi mogu oprostiti. Zapamtite, neće zaboraviti što ste im rekli. Neki ljudi su uvijek negativni, stoga ne dopustite da vam to smeta. Neki su ljudi toliko važni u našem životu, ne zato što uživamo u njihovom društvu, već zato što se osjećamo tako usamljeno u njihovoj odsutnosti. Kada su dobri ljudi povrijeđeni, oni ne vrište, skrivaju bol i tiho odlaze. Oni ostaju ljubazni, ali povjerenje je nestalo. Tada su gotovi s vama. Jedna sjajna lekcija koju sam naučio iz svog života. Ne postoji tržište za vaše emocije. Stoga nikada ne oglašavajte svoje osjećaje. Samo pokažite svoj stav. Zrelost dolazi kada prestanete tražiti izgovore i počnete raditi promjene.